Dobar dan, lijepi pozdrav svima. S nama je danas Cvijeta Brkljačić, edukacijski rehabilitator koji ima dugogodišnje iskustvo rada s djecom i s djecom s teškoćama u razvoju. Dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Edukacijski ste rehabilitator s dugogodišnjim iskustvom rada u školskom sustavu, preko 20 godina. Koje su kompetencije i zapravo koja je uloga edukacijskog rehabilitatora u školi? Pa ovako, uloga edukacijskog rehabilitatora u školi na mjestu stručnog suradnika je prilično opširna zato što škole koje za stručnog suradnika imaju edukacijskog rehabilitatora, a nemaju ujedno i logopeda, što je najčešći slučaj da je jedan od ta dva stručnjaka, onda mora svojim radom obuhvatiti svu djecu s poteškoćama, učenja, čitanja i pogotovo ako škola nema niti psihologa, kao što je slučaj u našoj školi gdje smo samo kolegica pedagoginja i ja. Tada ja kao edukacijski rehabilitator pružam i psihološku podršku djeci sa poteškoćama. Zvuči kao dosta opširan posao. Znači, zapravo što osim tog formalnog obrazovanja je potrebno za kvalitetan rad? Vidim, radite i dio logopedskog posla, morate raditi i psihološkog savjetovanja i podrške. Koliko je zapravo edukacijski rehabilitator spreman za tako jedan izazov u školskom sustavu? Pa naravno, kao i u svakom drugom poslu i u ovom poslu osoba unosi svoju osobnost i dio sebe u svoj rad i o samoj osobi ovisi koliko će se ona još doeducirati. Ja sam krenula u taj posao, to je nešto što sam ja stvarno željela od svojih najranijih dana raditi. Tako da sam prošla puno edukacija i smatram da ta edukacija i traje i danas nakon preko 20 godina. Znači nema neke formule. Treba se kretati stalno naprijed i ulagati, tako je, s tim da ne mora biti svaka edukacija ni skupa, niti vremenski opsežna. Nekad se radi o nekim novim spoznama koje se dobiju kroz komunikaciju sa kolegama i kolegicama na drugim radnim mjestima. Znači od svih njih se može nešto naučiti i može se napredovati na svom mjestu. Takvim načinom se ja vodim. A kakva je situacija u školama? Kolika je potreba za stručnim suradnicima, pa evo edukacijskih rehabilitatora? I općenito znamo da je sve veći broj djece s poteškoćama i koji trebaju podršku stručnih suradnika. Kakva je situacija kod vas i imate li vi vremena adekvatno pomoć svakom djetetu? Pa, moja škola konkretno nije prevelika. Mi imamo oko 420 učenika. Tako da malo je svejedno teško jer sam samo ja, osim kolegice pedagoginje, ali ja uspijevam detektirati, znači barem detektirati uz pomoć učitelja djecu s poteškoćama i usmjeriti ih dalje, usmjeriti roditelje da bi trebalo dalje otići na obradu, detaljnije proučiti kod stručnjaka o čemu se radi. Međutim, ove zadnje 2 godine u ovoj cijeloj novoj situaciji ima jako puno djece koja trebaju primarno psihološku podršku i tu moram reći da, tako kažem slikovito, se stvara red pred vratima. Ne samo učenici nego i njihovi roditelji koji dolaze jer je i njima potrebna podrška da bi oni bili jači za svoju djecu. U tom segmentu se povećao opseg posla, a naravno i sve ostale poteškoće su zadnjih godina naglašenije, ima puno više djece s govorno-jezičnim poteškoćama koje primijetimo već pri upisu u 1. razred. Da, spomenuli ste upise. Kakva je procedura? Vi ste dio stručnog tima, sigurno ste i pri upisu u školu tamo prisutni. Znači, koja je uloga, ako primijetite dijete sa određenim teškoćama, koja je dalje procedura? Pa da, neka djeca već dođu sa mišljenjima vrtićkog stručnog tima. Tu nam je u startu lakše jer možemo već s roditeljem na prvom intervjuu porazgovarati o poteškoćama i vidjeti što je najbolje, kako najbolje početi s djetetom. A ako dijete nije do tad bilo detektirano kao dijete s poteškoćama, mi primijetimo prvi nešto, svakako to obznanimo roditelju i budući da je dio stručnog tima i školska liječnica, zajedno to rješavamo.
obavezno se čujemo sa školskom liječnicom, vidimo, imamo sastanke, dogovorimo što i dalje i kamo uputiti dijete. I ako su roditelji spremni na suradnju, onda to najčešće od prvog razreda već kreće uz neku podršku. Koliko vi možete pružiti terapija? Ne možemo reći da su to klasične terapije, ali evo podršku toj djeci u školskom sustavu. Koliko tjedno može doći na jedno dijete kod vas na red, ajmo reći, jer možda evo vi radite konkretno u školi koja ima samo 400 djece. Po meni je to dosta velik broj, ali u usporedbi s drugim osnovnim školama nešto je manji nego što je uobičajeno. Pa koliko zapravo dođu ta djeca na red koje trebaju? Koliko adekvatno i često mogu dobiti pomoć? Pa ovisi, znači ako je neki gorući problem, tada se naravno uključuje i pedagoginja, zajedno radimo sa tim istim djetetom i onda ono može biti pokriveno kroz neki period čak i 2 puta tjedno, ali to ne može trajati predugo jer i druga djeca čekaju. Međutim, ako je tako gorući problem da je djetetu kroz dulji period potrebna takva pojačana podrška, onda svakako upućujemo roditelje da dijete odvedu u neku još ustanovu izvan škole gdje može dobiti ono što mu je zaista potrebno. Znači, mi se uključimo više kao opservacijski da vidimo da li je djetetu dovoljan rad s nama ili treba negdje dalje. A djeca koja imaju detektirane poteškoće u učenju, nešto što perzistira iz godine u godinu, imaju kod mene kao kod edukacijskog rehabilitatora svoj fiksni raspored obavezno jednom tjedno po jedan školski sat, a u naravno nekakvim iznimnim situacijama uvijek to dijete može doći meni da mu oslobodim prostor i vrijeme za neki dodatni razgovor i rad. A kakva je situacija u inozemstvu? Znači, kakvi su primjeri? Poznajete li neke primjere prakse iz stranih zemalja? Evo, nekako mi se čini da još smo mi dosta kaskamo za ostalim europskim zemljama, pogotovo zapadnim. Pa imate li neka iskustva kako je u drugim zemljama? Pa nemam baš previše iskustava što se tiče redovnih škola i stručne službe u tim redovnim školama. Ali ono gdje je meni fokus, s obzirom da i sama imam dijete sa posebnim potrebama, mi je ono što sam primijetila da je vani puno drugačije, jako rana mogućnost dijagnostike i timskog pristupa. I dakle, dijete već kreće u osnovnu školu da je i dijagnosticirano i da je prošlo već nekoliko godina podrške, kreće spremno i ima stručni tim koji ga dalje prati, surađuje sa učiteljima i isto tako taj stručni tim dolazi i u dom obitelji i dijete može dobiti sveobuhvatnu podršku sa svih strana i vodi ga se kroz cijelo vrijeme školovanja. To kod nas ne postoji ni u povojima. I nažalost dosta postoji djece koje ni nemaju dijagnozu postavljenu, već uđu u školski sustav i sistem pa se tek kasnije prepozna nekakve teškoće. Upravo tako. Imali smo slučaj ove godine na upisu jednog djeteta koje je imalo izrazite govorno-jezične poteškoće na koje roditeljima nije nitko ukazao, nije ih nitko primijetio u maloj školi jer je dijete dolazilo 2 puta tjedno u malu školu, što vjerojatno nije bio dovoljan period. I budući da su roditelji jako suradljivi, po hitnom postupku smo ih uputili dalje stručnjacima i dijete je krenulo u rujnu, postiglo je ogroman napredak i dalje intenzivno se radi na tome, ali to je jedan primjer, to dijete da je imalo podršku 2-3 godine ranije, bilo bi možda pri upisu potpuno prosječno dijete. I lakše bi moglo pratiti ovaj nastavni sadržaj. Da. Majka ste 3 djece, evo sami ste ispomenuli da imate jedno dijete s teškoćama u razvoju. Pa evo, možete nam malo reći o tome, svakako vaše iskustvo, kako je bilo zapravo vama, koji su prvi znaci da ste prepoznali da dijete odstupa u razvoju i zapravo savjet na što roditelji trebaju obratiti pozornost. Da, pa evo moje najmlađe dijete ima 9 godina i dijagnozu spektra autizma. Mi smo to primijetili još sa njegovih godinu dana. To su bile neke naznake koje su se nama činile, koje možda okolina nije primjećivala. Ali savjetovala bi svim roditeljima da slušaju svoju intuiciju, svoj roditeljski instinkt i smatram da nikad nije pretjerano doći kod stručnjaka
pa makar će vas umiriti i reći da ste bez veze došli, bolje je to nego čekati do djetetove, ne znam, 4., 5., 6. godine ili još kasnije i da vam kažu gdje ste bili do sad. Znači, mi smo dobili, zbog toga što smo sami to primijetili, dobili smo prvi dijagnostički susret smo imali kad je dijete imalo nepune 2 godine. I krenuo je već u ranu intervenciju sa 2 godine. Pa vjerujem da je vama kao stručnjaku puno bilo lakše prepoznati te simptome prve, odnosno prva odstupanja. Što bi recimo, koji su nekakvi znaci prvi, evo možda podijeliti sa ostalim majkama, roditeljima, kako mogu primijetiti ta odstupanja? Evo, rekli ste da ste s godinu dana primijetili, pa što ste točno primijetili? Pa evo, što se tiče mojeg djeteta koji ima spektar autizma, primijetili smo neodazivanje na ime, primijetili smo da ne prati pogledom kad mu prstom pokazujemo nekakva događanja u blizini ili nekakve zanimljive predmete. Nije donosio predmete nama samo da bi podijelio s nama radost što je nešto otkrio. On nije pokazivao kažiprstom da podijeli s nama nešto što je primijetio. I to je nešto što smo mi recimo primijetili što bi dijete već sa godinu dana trebalo i moglo, a naše dijete nije pokazivalo. Ali bilo je tu još niz sitnih znakova kroz svakodnevne situacije. Znači, nisu svi znakovi jako uočljivi, ali bilo koji osjećaj da vas dijete ne doživljava potpuno, da nije prisutno, iako ne može roditelj možda objasniti što je točno što ga brine, po meni je dovoljan razlog da otiđe kod stručnjaka da provjeri što se događa. Vjerujem da roditeljima koji imaju možda manje iskustva, ali su imali prethodno barem prvo ili drugo dijete, pa su mogli vidjeti ako je dijete urednog razvoja, ako je sve išlo po nekakvom razvojnom, svom normalnom razvojnom tijeku, pa mogu ju usporediti sa prvim i drugim djetetom ili prvim, zapravo kako ide taj razvojni postupak i uočiti eventualna odstupanja. Tako je. Vjerujem da bi mi primijetili i da ja nisam te struke odstupanja s obzirom da nam je 3. dijete. I tako je, može se primijetiti, da. Imate evo 3 djece, zaista izazovno imati 3 djece prije svega u ovom vrijeme i zahtjeva puno obaveza. Između ostalog imate i dijete s teškoćama, ali svoju vlastitu karijeru ste uspjeli izgraditi u sve to i niz edukacija ste uspjeli završiti i biti zaista stručnjak u svom području. Pa evo, kako ste uspjeli to? Kako ste uspjeli uskladiti sve svoje obaveze i završiti edukacije? Možete nam malo reći o svojim edukacijama. Pa da, evo, znači to su edukacije koje su se događale kroz niz godina, nisu se dogodile preko noći. Prije svega je tu meni podrška moj suprug koji i sam ima svoj posao u kojem želi isto napredovati, tako da se jako puno dogovaramo. Znači, on mi je tu velika podrška i upravo zbog toga sam to uspjela. Naročito jer se edukacije odvijaju uglavnom vikendima kada vas obitelj treba. Pa bi rekla i da su moja djeca tu jako velika podrška koji su uvijek upućeni gdje mama ide i zašto i njima je zapravo drago da idem na takve edukacije jer u konačnici mnogo tih edukacija sam napravila i baš zato što sam željela pomoći našem djetetu. Tako da, eto, imam podršku kod kuće prvenstveno. Koje su to edukacije? Možete nam malo više reći o njima? Znam da imaju stvarno veliki broj edukacija koje ste završili i svakako korisne. Da li su to edukacije samo za stručnjake ili možda mogu i roditelji se u neke od njih uključiti kao podrška da dobiju još veću podršku svom djetetu, da budu podrška svom djetetu? Da, pa ja sam znači prošla niz tih manjih edukacija koje su najčešće bile namijenjene roditeljima i stručnjacima, pa sam ja došla u oba smisla tamo. Znači, može doći i roditelj, nisu sve samo za stručnjake. A od ovih većih koji su baš za stručnjake bile, prošla sam edukaciju senzorne integracije, iz medijacije, iz znači, psihološke podrške putem asocijativnih point of view karata. I sad u tijeku mi je edukacija koju sam odslušala, ali radim praktični dio, zove se filial play therapy, što je za znači, vrlo interesantna i korisna
primjena koju mogu poslije i roditelji alate dobiju za primjenu u svojoj obitelji. Znači gdje se roditelj povezuje kroz igru sa svojim djetetom i na taj način nije terapeut, nego baš prirodni poticaj daje svojim djetetu kroz igru. I još bih spomenula jednu vrlo opsežnu edukaciju koja je zapravo meni promijenila gledanje na čitavu moju struku, na sve klijente koji mi dolaze privatno i na svu djecu u školi. To su znači sistemske, odnosno obiteljske konstelacije prema Bertu Hellingeru. To mi je najdulja edukacija koja je trajala čak nekoliko godina. I sve ste to stigli. Svaka čast. Evo, izvan škole spominjali ste da niz tih edukacija i zapravo radili ste jako puno na savjetovanju roditelja, odnosno obitelji, čak i djece koje su tipičnog razvoja. Pa evo, koji su neki najčešći problemi, odnosno pitanja koja muče roditelje i zbog kojih su dolazili kod vas? Pa ono što sam ja primijetila, roditelj kad mi se obrati najčešće dođe s pitanjem kako može pomoći svojem djetetu, gdje može odvesti dijete. Međutim, u 90% slučajeva primijetim da je roditelj taj koji treba podršku. I puno puta se dogodi da je shvatio roditelj da je došao k meni jer se on treba postaviti na noge nakon što je ustanovljeno da mu dijete ima poteškoće. I kad se roditelj postavi na noge, kad prestane imati otpor prema dijagnozi i teškoći djeteta, kad počinje drugačije gledati na stvari, onda možemo dalje raditi i s djetetom i roditelj je tad puno bolja podrška djetetu i puno smirenije ga odvodi gdje treba i doma odrađuje ono što može i treba. U jednoj od mojih prijašnjih epizoda bila je majka djeteta s poremećajem spektra autizma, Iva, koja je upravo spomenula da je radila na sebi godinu dana sa psihologom i da je to jako puno pomoglo da može zapravo se nositi sa svim izazovima koje taj život sada novi nosi njoj. I mislim da, ne znam, evo vaše mišljenje, nekako se meni čini da jako malo roditelja poseže za tom pomoći ili posegne kad je već malo i prekasno. Jednostavno ne nalaze dovoljno vremena za sebe. Tako je i to im se najčešće kod dijagnostike djeteta niti ne nudi, što smatram da je veliki minus, jer je to jednako važno da se pruži podrška roditelju kao i djetetu. Znači jednako je važno. Jer ako imate doma roditelja koji plače i dijete s teškoćama to vidi i osjeća, onda automatski dijete dobiva puno manje od svojih terapijskih postupaka. Znači jako je važno u kakvoj sredini dijete živi i kakvu povratnu informaciju od roditelja dobiva. I upravo ti roditelji se meni tada obraćaju, koji ne znaju gdje bi, što bi i onda radimo to, kao što sam ranije rekla, na tom segmentu da se roditelj ojača. A zajednica, evo imate dijete s teškoćama, znači Gabriel ide u prvi, drugi razred. Kako zajednica reagira, odnosno ima podršku zajednice? Škole. Da. Moram reći da smo mi jako sretni i zadovoljni sa školom u koju Gabriel ide i sa učiteljicom, stručnom službom, našom pomoćnicom u nastavi i dječicom iz razreda. Mislim da je jako važno kako učiteljica prezentira poteškoću djeteta drugoj djeci u razredu. Ja sam također na prvom sastanku uz podršku učiteljice se predstavila roditeljima i rekla da će dijete sa teškoćama i s kakvim teškoćama krenuti s njihovom djecom u razred. Tako da smo imali jako lijep početak i za sada to sve odlično funkcionira. Moram reći da sam baš sretna zbog toga. I nije bilo nikakvih neugodnih iskustava? Ne, nikakvih, ne. Super. Pa evo za kraj, možda koji biste vi savjet kao majka, prije svega možda kao majka, kao stručnjak u svom području i vjerujem da imate puno savjeta, ali evo majka djeteta s teškoćama, što bi preporučili i što bi savjetovali našim roditeljima? Pa ponovo bi se vratila na to što sam rekla ranije. Znači, kada dođe do toga da se primijeti neka poteškoća, neka hrabro otiđu po nekakvu pomoć, po procjenu kao prvo, negdje da se obrate stručnjaku da procijeni da li teškoća zaista postoji ili ne. Ako dođe do toga da je teškoća zbilja potvrđena, da dijete dobi možda i neku pravu dijagnozu ozbiljniju, moj savjet je stvarno potražiti podršku za sebe.
i onda će sve ići puno lakše i dijete će puno bolje napredovati, a napredak je uvijek moguć. Svako dijete može napredovati. Hvala vam, Cvjeto, što ste bili gost još jednog mog podcasta. Evo, dragi gledatelji, čuli ste ukratko završno što bi izvukao. Znači, svako dijete može biti bolje, može mu se pomoći, treba na vrijeme samo odreagirati i prije svega misliti na sebe kao roditelja. Tako je.